Devetnica Blaženom Miroslavu Bulešiću. Uvodna molitva. Bože moj, stojim u poniznosti svoga srca pred Tobom i molim da mi po zagovoru Blaženoga Miroslava Bulešića udjeliš milost potpunog predanja. Moj Bože, sav Ti se prikazujem, sav Ti se darujem. Hoću da sav budem Tvoj, sada i uvijek. Uskrsli Isuse Kriste, po svojemu svetom križu donio si spas cijelome svijetu. Meni je teško ponekad prihvatiti, nositi svoj križ. Blaženi Miroslav molio je da ga učiniš dostojnim mučeništva koje se stječe po prihvaćanju i ljubljenju križa. Daj mi milost da i ja prihvatim svoj križ i u njemu vidim slavu uskrsnuća. Daj da moja osveta uvijek bude oprost. Duše sveti, rasvijetli mi pamet, učvrsti volju, da dobro obavim ovo razmatranje i da ga vršim cijeloga svog života. Majko moja, pomozi mi. 7. dan. Posvećenje svega sebe Majci Božjoj. Majko moja, evo me ovdje pred Tobom. Razmatram Tvoju dobrotu i Tvoju darežljivost prema meni. Ti si mi puno i puno pomogla u mojem životu. Hvala Ti. Ti si mi dobra i prelijepa majka. Ti me zazivaš k sebi. Ti želiš da ja budem sav Tvoj. Hoću živjeti u Tebi, za Tebe, s Tobom, da mogu živjeti tako s Kristom, za Krista, u Kristu Bogu. U Tvoje ruke, majko, posjedam svoju dušu sa svim njezinim očima. Tebi darujem sve svoje zasluge, svoje molitve, svoja dobra djela, svoju čistoću, svoje poteškoće, svoje odnose prema drugima. Tebi prikazujem svoje tijelo i svoja sjetila. Neka mi to pomaže da služim Tebi. U Tvoje ruke predajem sve časti, sva djela, bilo tjelesna, bilo duševna. Sav hoću biti Tvoj. Hoću se žrtvovati svaki dan za Tebe. Slatko srce Marino, srce moje majke, budi spasenje moje. Kad sam dakle, sav Tvoj, čuvaj me i brani kao stvari svojinu svoju. Od sada dalje, dakle, hoću živjeti s Tobom, za Tebe, u Tebi. Tvoj sam, primi me, majko. Svaki dan hoću moliti za obraćanje griješnika i po nakani Tvojega presvetog srca. Neka se po svemu svijetu Tebi pjeva slava. Tvoj sam sada i uvijek. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Litanije Blaženom Miroslavu Bulešiću. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, čuj nas. Kriste, čuj nas. Kriste, usliši nas. Kriste, usliši nas. Oče nebeski Bože, smiluj nam se. Sine otkupitelju svijeta Bože, smiluj nam se. Duše sveti Bože, smiluj nam se. Sveto trojstvo jedan Bože, smiluj nam se. Isuse dobri pastiru, smiluj nam se. Isuse jakosti mučenika, smiluj nam se. Isuse učitelju apostola, smiluj nam se. Isuse kruno sviju svetih, smiluj nam se. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas. Blaženi Miroslave Bulešiću, moli za nas. Hrabrej nasljedovatelju Kristov, moli za nas. Štovatelju Isusova križa, moli za nas. Svećeniče po srcu Isusovu, moli za nas.
Uzorni častitelju blažene djevice Marije, moli za nas. Služitelju svete majke crkve, moli za nas. Mučeniče svete krizme, moli za nas. Neumorni svjedoče Božje ljubavi, moli za nas. Revni navjestitelju evanđelja, moli za nas. Vjerni služitelju Isusova oltara, moli za nas. Djelitelju Kristovih otajstava, moli za nas. Čuvaru svetosti Euharistije, moli za nas. Uzore svećeničkog poslanja, moli za nas. Žarka iskro svećeničke dužnosti, moli za nas. Uresu kreposna života, moli za nas. Svjedoče mirne savjesti, moli za nas. Prijatelju siromaha, moli za nas. Učitelju djece i mladih, moli za nas. Pastiru vjerničkih duša, moli za nas. Podupiratelju kršćanskih obitelji, moli za nas. Promicatelju duhovnih zvanja, moli za nas. Zaštitniče potlačenih i napuštenih, moli za nas. Svjetioniče u olujama života, moli za nas. Ljubitelju istine, moli za nas. Branitelju pravde, moli za nas. Promicatelju mira, moli za nas. Tješitelju obespravljenih, moli za nas. Molitelju za obraćanje griješnika, moli za nas. Nasljedovatelju Isusove žrtve, moli za nas. Zagovorniče istinske slobode, moli za nas. Tješitelju nevino osuđenih, moli za nas. Graditelju crkvenog zajedništva, moli za nas. Uzore praštanja progoniteljima, moli za nas. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, oprosti nam, Gospodine. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, usliši nas, Gospodine. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se, Gospodine. Moli za nas, blaženi Miroslave, da dostojni postanu obećanja Kristovih. Pomolimo se. Bože, Oče naš nebeski, Ti si u svećeniku Miroslavu Bulešiću dao svome narodu revnog pastira i neustrašivog mučenika. Po njegovu zagovoru učvrstio nama vjeru i ustrajnost strpljivosti u teškoćama života, te daj da se spremno zalažemo za rast i jedinstvo crkve. Po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen.